Jedan čovjek dođe do vrata ljubljenog i pokuca. Glas upita: "Tko je to?" On odgovori: "Ja sam." Glas reče: "Nema mjesta za tebe i mene." Vrata ostaše zatvorena. Nakon godine samoće i odricanja, čovjek se vrati i pokuca. Glas iznutra upita: "Tko je to?" Čovjek reče: "Ti." Vrata mu se otvoriše.